tjedan u znaku prijetnji, optužbi i demantiranja, gradonačelnik Mato Franković prozvao investitora Marka Baliju za prijetnje. Balija poručio kako nikome nikad nije prijetio, Franković iznio i niz optužbi na račun Dubrovačke televizije i vlasnika Orsata Zovka, on mu pak poručuje: pokušat ću maksimalno zaštiti svoje ljude, da ljudi osjećaju da neko stoji iza njih, da ne može ih se šikanirati. Ne može ih se šikanirati, ne može ih se ušutkavati i ne može ih se proglašavati mafijaškom organizacijom samo iz razloga jer postavljaju pitanja i traže odgovore. U sklopu mediteranske turneje američki državni tajnik Mike Pompeo posjetio Dubrovnik gdje se sastao s premijerom Andrejom Plenkovićem. Razgovarali o odnosima Hrvatske i SAD-a, utjecaju Kine, ali i o stanju u zemljama Zapadnog Balkana. Hrvati bi uskoro u Ameriku mogli bez viza. Na sljedećoj sjednici gradskog vijeća rasprava o kriterijima za dodjelu POS stanova. Iz grada Dubrovnika poručuju kako će kriteriji biti isti i za Mokošicu i za ostale lokacije na kojima se planiraju graditi stanovi poput Solituda. Dobar vam dan, poštovani gledatelji. Pratite Tjednik koji donosi pregled najvažnijih događanja koja su se dogodila u tjednu za nama. A u tjednu za nama tvrtka Konzultants Marka Balije uputila je gradskim vijećnicima pritužbu na rad gradonačelnika Mata Frankovića i to vezano uz izdavanje lokacijske dozvole za rekonstrukciju hotela Sumratin. Odgovor od strane grada nije trebalo dugo čekati, a stigao je u obliku posebne tematske konferencije za medije. Na samom početku pres konferencije gradonačelnik Mato Franković priznaje: investitor projekta Hotel Sumratin predao je dokumentaciju za ishođenje lokacijske dozvole 13. ožujka prošle godine. No ista nije bila kompletna, te se tokom cijelog postupka investitor usklađivao u odnosu na javne prometne površine te u odnosu na prostorni plan. Gradonačelnik je istaknuo da u obuhvatu investicije ulazi čestica u vlasništvu grada, te je stoga grad i stranka u postupku, jer nakon ishođenja lokacijske dozvole gradsko vijeće odlučuje o možebitnoj prodaji te čestice, stoga gradonačelnik jasno priznaje: dao sam nalog zamjenici gradonačelnika da izvrši uvid u dokumentaciju iz koje je utvrđeno kako predana dokumentacija nije u skladu sa GUP-om grada Dubrovnika, te uvjetima prometa, o čemu sam pisanim putem i mailom obavijestio pročelnicu Vlašić. Nakon citiranja Franković je kazao da istog dana kreću pritisci na zamjenicu Orlandu Tokić, u kojim on, investitor, gospodin Balija, upozorava porukama, između ostalog, citiram: Orlanda, dosta sam trpio, ali sada je prevršena svaka mjera. Molim te da se prestaneš baviti sa mnom, mojim firmama i zaustavljanjem mojih investicija, pogotovo hotela Sumratin, što u posljednje vrijeme činiš. Kraj citata. I druga poruka, citiram: u ponedjeljak čekam da promet više nema problema s mojim projektom. Nakon godinu i pol dana čekanja da se izda dozvola. Kraj citata. Gradonačelnik tvrdi da mu potom investitor upućuje niz mailova s primjedbama na rad zamjenice Tokić. Potpuna neistina je da nisam odgovorio na pritužbe što investitor ističe u svom dopisu vijećnicima. Na više pritužbi odgovorio sam putem e-maila, a u trenutku kada je investitor počeo spominjati sumnju u počinjenje kaznenog djela zloupotrebe položaja i ovlasti, isto sam bez odgode prijavio državnom odvjetništvu, a o čemu sam obavijestio i samog investitora. Osim investitora, gradonačelnik je obavijestio i Orlandu Tokić, koja je prijavila Marka Baliju policiji. A prilikom svoje izjave u policiji, zamjenica Tokić je izjavila kako smatra da navedene prijave ne ugrožavaju njenu sigurnost, već da je ista shvatila navedene kao prijetnje svom ugledu i egzistenciji, stoga je policija odbacila navedenu prijavu.
Franković je dodao i da je s investitorom održao sastanak pa je pojasnio zašto se po njegovom mišljenju investitor odlučio na slanje dopisa svim gradskim vijećnicima. Naime, svojom radnjom investitor želi izvršiti pritisak na gradsko vijeće grada Dubrovnika. Jer upravo ono odlučuje o tome hoće li ili neće odobriti prodaju čestice u vlasništvu grada Dubrovnika koja je sastavni dio projekta investicije hotela Sumrati. Pred kraj konferencije za medije gradonačelnik je ustvrdio kako će biti gradonačelnik do kraja mandata i kako vjeruje da će mu građani dati povjerenje i za drugi mandat. U Dubrovniku riba smrdi od glave, istaknuo je predstavnik investitora u hotel Sumratin Marko Balija na konferenciji za medije, na kojoj je demantirao, kako tvrdi, sve uvrede i laži dubrovačkog gradonačelnika. Pogledajte sažetak konferencije. Dužan sam jasno izjasniti se da u suštini nikada nisam nikome prijetio, niti prijetim, niti to moj modus operandi. Naši principi rada su uvijek zakoniti, transparentni i temelji se u suštini na znanju. Na taj način odgovorio je investitor Marko Balija na jučerašnje prozivke dubrovačkog gradonačelnika Mata Frankovića. Potom je Balija prikazao jučerašnju izjavu dubrovačkog gradonačelnika u kojoj citira SMS poruke investitora upućene Orlandi Tokić. Ovako ih je komentirao. Znači, Orlanda, molim te, evo i sad ću to ponovno izgovoriti. Orlanda, molim te, prestani se baviti mojim investicijama, prestani zaustavljati moj razvoj i utjecaj na hotel Sumrati. Zbog tih mojih navoda ja dobivam kaznenu prijavu prijetnje, koje u suštini najviše čini štetu, ajmo reći, moj ugledu i časti, ali najmanje djeluje na mene. Balija je ponovio i da gradonačelnik i saborski zastupnik Mato Franković krši statut grada Dubrovnika, a prokomentirao je i jučerašnje navode pročelnika Zdenka Medovića kako ministarstvo nije reagiralo u ovom predmetu. Ovo je šokantna činjenica da gospodin Medović ne zna da je ministarstvo reagiralo. Znači, imamo dvije situacije. Ako stvarno on to ne zna, onda u principu daje krive informacije gospodin Mato Franković na temelju kojeg čovjek dosta određeni sud. Krivi, da smo mi krivi, da kasnimo i lazimo neke sukobe. Ali ako zna, pa onda imamo drugi problem, zašto laže. U svakoj varijanti, ovakva situacija, na ovakvom projektu, koja je medijski popraćena, se ne bi smjela dešavati. Ovo je za trenutačni ostavku ili otkaz gospodina Medovića. Balija dodaje kako se Franković kao političar bavi demagogijom umjesto da bude gradonačelnik i obavlja svoju dužnost u skladu sa zakonima i ovlastima. Kad imate situaciju da stalno neko nešto laže, taj koji laže, i to na banalnim stvarima koje sam recimo prošli, znači da je nešto skriva. Znači, postoji stručnici koji se bave u kaznenom zakonu zašto nešto se laže, a u suštini uvijek je vezano za prikrivanje nekog kaznenog djela ili nekakve moguće kazne koje će s toga proizaći. Potom je Balija novinarima pokazao kopiju spornog maila. Dio tog maila glasi. Pročitat ću sada što piše, a što je napisala Orlanda Tokić gradonačelniku, a što je gradonačelnik poslao onda upravnom tijelu, odnosno pročelnici Sili Lašić. Znači, ostalo gore navedeno je predmet geodetskog projekta u kojem se utvrđuje granica parcele i koji onda dolazi gradonačelniku na potpis. Treba pregledati da li je već dolazio i da li se potpisao. Ako jesi, treba vidjeti kako to poništiti. I sad zaključak koji je kruna svega. S obzirom da smo pokrenuli izmjenu GUP-a koje su u tijeku, u kojima je jedna od odredbi izmjena evidentne greške, kako je javno u obrazloženju izmjena usvojenih na gradskom vijeću i navela, po pitanju visine ovog objekta, predlažem da se sa davanjem suglasnosti od strane grada za ishođenje dozvole pričeka do donošenja izmjena plana. Znači, ovaj mail je iz 4. mjeseca. Ja sam sad došao s ovim projektom do izmjenu plana. Sve što je propisano u ovom mailu se nama desilo. Sve. Na Frankovićevu izjavu da je sve prijavljeno DORH-u, Balija odgovara. Je prijavio temeljem dvije moje pritužbe koje je poslao u principu moj mail. Ali nije poslao ovo izvještaj. Zamislite da ovo izvještaj završi u DORH-u ili USKOK-u.
Zamislite da mi damo svu reviziju dokumentaciju koju smo ustanovili gdje se nama koči svi projekt. A doći taj trenutak. Znači, ta prijava je u suštini gašenje vatre koje su oni svjesni da imaju problem. I tu su nastali oni problemi, ako se sjećate, kada je nastala nekakva tišina između Orlane Tokića i Mata Frankovića u proteklih 6 mjeseci za vrijeme njihovog mandata. Pred sam kraj konferencije Baliju su novinari upitali vjeruje li on da mu javnost vjeruje po pitanju ovog projekta u nekim stvarima. On je odgovorio. Ne, ja kažem što je, a ja ne mogu utjecati na javnost. Vi ste ti koji utječete na javnost. Na vaša pitanja, način pisanja članaka o meni i o drugima, vi utječete na javnost. Znači, ja tu taj teret nemam, vi imate taj teret. Ja mogu reći istinu, a vi možete primijeniti kako vam odgovara. A kome ćete vi vjerovati, Frankoviću ili Bali, prosudite sami. Ne znam zašto je sazvao konferenciju i demantirao nešto što uopće nije demantirao, poručio je gradonačelnik Mato Franković kad smo ga upitali komentar na konferenciju Marka Balije. Iako je kaže nije detaljno popratio, već su mu suradnici prenijeli njen sadržaj, konferenciju za medije Marka Balije, svrtke Consultants, dubrovački gradonačelnik i pa komentirao, inzistira na tome da Balija nije otkrio zašto je njegovoj zamjenici Orlandi Tokić slao prijeteće poruke i rok u kojemu želi izdavanje lokacijske dozvole. Dakle, sve je tu jasno. Mi pritisak investitora nećemo podržavati ni sada, ni jučer, ni u budućnosti. Kaže gospodin Balija jučer da je prodaju dogovorio sa mnom, a istovremeno tvrdi da ga ja opstruiram. To je malo u koliziji jedno s drugim, ako ste nešto dogovorili s nekim i tako dalje, naravno da se prodaja ne može dogovoriti. Franković ističe kako su on, zamjenica i svi ostali djelatnici sudjelovali u procesu izričito jer je riječ o gradskom zemljištu, a dodaje kako se mora raspisati javni natječaj i odabrati najpovoljniji ponuđač, te kako ništa ne garantira da je to upravo ovaj investitor. Dakle, ne može netko tvrditi da ste vi nešto opstruirali, što nije došlo ni do trenutka raspisivanja javnog natječaja u kojem može bilo tko pobijediti. Onaj koji se natječe. I tu sve demantira gospodina Baliju. Dakle, ja ne znam iz kojeg razloga je on želio sazvati presicu i demantirati nešto što uopće nije demantirao. Je li vršio pritisak? Jest. Nije mu se sviđao prvi uvjet vezano za promet, sad mu se nije sviđao uvjet vezano za podrumsku etažu. Nakon što je Balija na konferenciji za medije postavio pitanje odakle gradonačelniku službeni policijski zapisnik koji je čitao pred medijima, Franković otkriva kako ga je dobio od svoje zamjenice. Zamjenica Orlanda Tokić je prijavila gospodina Baliju, kao što znate, i nakon što je završena obrada cijele prijave, ona je dobila dokument, policijski zapisnik koji je uručen između ostalog njoj, odnosno strankama u postupku, njoj kao zamjenici, gospodinu Baliju kao stranci u postupcu i to je to. On kaže da on to nije dobio. A to ja ne znam, onda on mora tražiti svoje pravo u policiji, zašto ga on nije dobio. Ona ga je dobila i ona ga je meni pokazala. Ja sam ga vidio, eto, zahvaljujući toj činjenici. Tada sam saznao u biti da on i ima mail korespondenciju između mene i pročelnice Vlašić. Franković poručuje kako Balija i suradnici, iako poznaju pravo i pravila, namjerno okreću spinu u drugom smjeru. Komentirao je i poziv na ostavku pročelnika Zdenka Medovića iz Upravnog odjela za izdavanje i provedbu dokumenata prostornog uređenja i gradnje. Svakog proziva, svakog onog komu je onemogućio da radi suprotno GUP. Zanimljivo, ne proziva ove neke prije s kojima je očito bio u dobrim odnosima. Za kraj gradonačelnik poručio kako nema potrebe za dijalogom njega i investitora Marka Balije, već kako bi, ukoliko se ispostavi da je sve ispravno sa dokumentacijom, trebalo uskoro doći do izdavanja lokacijske dozvole za hotel Sumratin. A gradonačelnik Mato Franković je na istoj konferenciji za medije izjavio kako je najavom izmjena generalnog urbanističkog plana krenuo medijski napad na njega. Iznio je teške optužbe na račun Dubrovačke televizije i vlasnika Orsata Zovka, koji je navodno, kako on tvrdi, prijetio, a u sve je umješan navodno i Marko Potrebica, koji je prisustvovao sastanku. Gradonačelnik je na toj konferenciji za medije ustvrdio kako je Orsat Zovko od njega tražio 4 milijuna kuna. Na teške optužbe dubrovačkog gradonačelnika, koje već nekoliko mjeseci iznosi na račun Dubrovačke televizije kao medija, reagirao je i Orsat Zovko na jučerašnjoj konferenciji za medije. Čim je počeo pričati o tom sastanku, izrekao je laž. Sam sebe demantira, sam sebi
skače usta u jednoj tistoj rečenici. Na početku kaže da je to sastanak iz kurtoazije, da bi kasnije ispao poslovni sastanak. Pa treba bi se odlučiti je li to kurtoazija ili poslovni sastanak. Ja sam u tom momentu baš došao iz Amerike i nemam baš vremena za neke kurtoazije. Po gradu se nalazi s ljudima iz kurtoazije. S njim sam se našao isključivo iz poslovnog razloga. Koji većina medija koji tu sjede, vaši vlasnici ili poslodavci, su se s njim našli. Znači, odnos Dubrovačke televizije i grada nisam ja izmislio. Taj odnos postoji 10 ili 15 godina. To je bio kratak sastanak, 10 do 15 minuta, ne duži, na kojem su se donijeli neki zaključci. Nakon tog sastanka, u roku 7 dana mi smo poslali pismenu ponudu koju je grad i gradonačelnik su je prihvatili i u roku 14 dana je potpisan ugovor. I to je to što je bilo na tom sastanku. E sad pazite. Gradonačelnik kaže da je on nakon nekoliko mjeseci shvatio da se na njemu stvari prijetio na tom sastanku. Prvo, ja ne znam, kad meni neko prijeti, ja to shvatim prije nego što mu završi rečenica. Ako je gradonačelnik shvatio da sam mu prijetio tek nakon par mjeseci, onda on ima problem ozbiljan. I u krajnjoj liniji, da sam prijetio još ispred čovjeka koji je bio s nama, pa ja da sam na njegovom mjestu, pa ja bi zvao security, zvao bi službe koje su zadužene za taj problem. A ne nakon 7 dana prihvatio ponudu i potpisao ugovor nakon 14 dana. Znači, gradonačelnik, koji sam rekao, on je već prije lagao ispred kamera i nikakav problem nije lagati. To je ono, njemu, hvala, ne znam, modus operandi, ako slaže, što košta slagat? Pa da li košta, to ćemo tek vidjeti da li košta. Možda nekog ne košta, možda ga nije dosad koštalo, ali možda će ga koštati. Mi smo proizveli u informativnom programu ugrubo preko 10.000 vijesti. Sad probajte sad početi brojiti od 1 do 10.000. Koliko će vam vremena trebati? E sad, od 10.000 vijesti mi smo imali zahtjev za 3 ili 4 demantija u 2 godine. Znači, da je situacija takva kao što gradonačelnik Franković kaže, da smo mi jedna televizija koja čiji ljudi izvještavaju lažno, cinično, neobjektivno, da smo svjesno pristrani. Pa mi bi do sad imali valjda na stotine krivičnih kaznenih prijava. To vam ljudi obično u psihologiji nekad i nesvjesno. Neke teze ili neke atribute dajete drugima, a u stvari to ste prepoznali sami u sebi. Jer ja te neke atribute koje je gradonačelnik spomenuo za novinare Dubrovačke televizije, ja ih bez problema u ne malo slučajeva mogu prepoznati kod njega. I cinizam, i laž. Njemu nije problem izgovoriti laž ispred kamere. Pa imate situaciju da tu laž ispred kamere izgovori, tu laž potvrdi neka veća instanca, ministarstvo, a onda on tu istu laž pretvori u novu laž, mrtav hladan, ponovo ispred kamere. Znači, ako čovjek bez ikakvih problema može lagat, da u nijednom momentu ne kaže, pazite, možda sam pogriješio, možda mislio sam nešto, ali nije ispalo tako, pa ok, ne. Ja njega još nisam čuo da mi rekao, aha, oprostite, možda sam ja negdje pogriješio. Ne, čovjek je savršen, ali svi drugi lažu. Pokušat ću maksimalno zaštititi svoje ljude, da ljudi osjećaju da neko stoji iza njih. Da ne može ih se šikanirati. Ne može ih se šikanirati, ne može ih se ušutkavati i ne može ih se proglašavati mafijaškom organizacijom samo iz razloga jer postavljaju pitanja i traže odgovore. Ne može. To jednostavno ne može. Evo. Ako neko misli da može, nek me uvjeri da može, ja kažem da ne može. I napravit ću sve, nema veze ni
ni s novcima, ni s poslom, napravit ću sve da zaštitim svoje ljude. Da mogu mirno, savjesno raditi svoj posao. Nastavljamo s drugim aktualnostima koje su obilježile tjedan za nama. Dubrovnik je bio domaćinom sastanka na visokoj razini. Državni tajnik Sjedinjenih Američkih Država Mike Pompeo sastao se s ministrom vanjskih poslova Goranom Grlićem Radmanom i predsjednikom Vlade Republike Hrvatske Andrejom Plenkovićem. Pompeo je inače najviši dužnosnik američke vlade koji je u mandatu Donalda Trumpa posjetio Hrvatsku. Jedan od najvažnijih zaključaka, uskoro se može očekivati ukidanje viza za SAD. Danijela Demarin Hasanović. Američki državni tajnik u sklopu svoje mediteranske turneje posjetio i Hrvatsku, a s premijerom Plenkovićem razgovarao je o nizu aktualnih tema. Predsjednik vlade pohvalio se iznimno dobrim odnosima koji će, nada se, rezultirati ukidanjem viza za ulazak u SAD. I vjerujemo da je upravo ova godina koja je protekla 30. rujna ta koja je prvi puta omogućila nama da budemo ispod 3% odbijenih zahtjeva, te se nadam da će i državno tajništvo zajedno sa drugim tajništvima u Sjedinjenim Američkim Državama, tu mislim na domovinsku sigurnost, vidjeti da smo ispunili te preduvjete, te da će hrvatski državljani uskoro, kroz idućih nekoliko mjeseci, ostati bez toga uvjeta za posjete SAD-u. Bilo je govora i o ekonomskoj suradnji dviju zemalja. Smatramo da prošlogodišnjih oko 650 milijuna dolara predstavlja solidan temelj, ali još uvijek ostavlja ogroman prostor za povećanje trgovinske razmjene i zato ova dva temeljna preduvjeta od kojima sam govorio na početku mogu tome pridonijeti. Premijer je spomenuo i činjenicu kako je na hrvatskoj obali uslijed širenja koronavirusa bilo znatno manje američkih turista nego ranije, na što je Pompeo kazao kako vidi zašto brojni Amerikanci teže dolasku u Hrvatsku, te kako je naša država jedan od temelja stabilnosti u ovom dijelu svijeta. Naši odnosi napredovali su u protekla tri desetljeća, baš kao što su zidine ovoga grada stoljećima branile stanovnike. Isto tako, vjerujem da će vjera u demokraciju, slobodu tržišta i vladavinu zakona ljude koji ovdje žive održati na sigurnome u godinama koje slijede. Na tome podsjetio i premijer dok smo dolazili ovamo, na činjenicu kako je ovo mjesto sigurno, kako imamo jako dobar odnos, članstvo u NATO-u i kako surađujemo da bismo zaštitili ljude. Pompeo je komentirao i navodna nastojanja Sjedinjenih Američkih Država da Hrvatska kupi upravo njihove borbene zrakoplove. Kupnja zrakoplova F-16 je samostalna odluka čelnih ljudi Hrvatske. Uvijek sam ponosan na naše proizvode, mislim da su visoke kvalitete i uvijek ćemo nastojati pokazati ono najbolje od sebe. Hrvatska vlada će donijeti dobru odluku, u to sam siguran. A američkom ponuđaču ćemo dati financijsku podršku. Odluku će donijeti vlada za svoje ljude. Američki državni tajnik rekao je i kako SAD nastoji održati mir u ovom dijelu svijeta i to svojom prisutnošću. Hrvatski premijer osvrnuo se na suradnju i s Kinom te poručio kako je riječ o važnom globalnom akteru. Vrhovni sud Republike Hrvatske donio je presudu u koristi javnog gradskog prijevoznika Libertas vezano za otkaz ugovora o radu radniku koji je obavljao povremeni prijevoz, to jest konkurentsku djelatnost Libertasu. Neslužbeno vozio je Uber po završetku ili prije posla u Libertasu. Otkaz ugovora o radu za djelatnika Libertasa koji izvan svog radnog mjesta obavljao povremeni prijevoz bio je opravdan i dopušten. Odluka je to Vrhovnog suda dvije godine nakon spornog događaja. Znači, riječ je o izvanrednom otkazu koji je dat tijekom 2018. godine. Sudevi nižeg reda, to je prvostupanska i drugostupanska tijela, su donijela različite presude pa je moralo doći do suda koje ste vi spomenuli, koji je u konačnici donio pravorijek takav kakav jeste. Pa možemo reći da je ovo dokaz da je 2018. donesena pravovaljana i pravno ispravna odluka i to je to. Jedan pametan čovjek je davno rekao da se presude ne komentiraju nego provode. Razlog otkaza bio je taj što je djelatnik navodno obavljao konkurentsku djelatnost tvrtki za koju je radio. Kršenje, zapravo grubo kršenje nekih pravila i ugovora o radu. Tu je riječ, a možemo to smatrati nekim oblikom konkurentne djelatnosti. Kako u presudi stoji, sud je utvrdio da djelatnost kojom se bavio naš tadašnji djelatnik je
istovjetna ili slična djelatnosti kojom se bavi Liberta. Znači da je riječ o ugovorenom prevozu od točke A do točke B, od do apartmana, od do zračne luke Dubrovnik u ovome slučaju. Nije ovo jedini slučaj kršenja ugovora o radu, potvrdio je to za Dubrovačku televiziju Grljević, te istaknuo kako nisu svi slučajevi iste prirode, to jest nisu svi radnici na sudu s Libertasom jer su obavljali povremeni prijevoz. Inače, ova tema aktualizirala se prošle godine u travnju u emisiji Dubrovačke televizije Točka gledišta, u kojoj su gostovali Ivan Jelčić i Miša Miloslavić, a informaciju kako postoje vozači koji voze iza Libertas i za Uber potvrdio je sindikalni povjerenik. Sve tada komentirao i direktor Libertasa. Ugovorima im to nije dopušteno s obzirom da imamo mi članak ugovora gdje piše da je zabrana konkurencije. Što se tiče mojih osobnih saznanja, ja to ne znam, niti je službeno išta došlo na protokol da je nama neko nešto prijavio. Da neko od naših kolega vozi za druge obrte ili tvrtke. Pravila su za sve ista i nema povlaštenih, poručuje tada Vojvodić, a nakon ove presude pitanje je ima li uistinu i dalje vozača koji se bave povremenim prijevozom izvan Libertasa. Problem nedostatka parkirališnih mjesta u Mokošici sve je aktualnija tema u koju se uključio i gradonačelnik, ali i SDP-ov Jadran Barač, za kojeg su gradonačelnikove izjave na ovu temu skandalozne. Predsjednica gradskog Kotara Nikolina Poznjak umiruje situaciju, no nezadovoljstvo stanovnika u tjednu za nama bilo je veliko. S jednim od njih razgovarala je Mija Medvidović. Kako smo nedavno izvještavali, raste nezadovoljstvo stanovnika Mokošice zbog manjka parkirališnih mjesta. U Facebook grupi Mokošica u srcu navode kako hitno treba nešto poduzeti zbog gomile kazni zbog parkinga te kako ljudima dolazi po nekoliko kazni istovremeno. Jedan od stanovnika i svjedok naplaćivanja kazni od strane policijskih službenika Luko Prlenda nedavno i sam objavio video u kojem ukazuje na popunjenost novoizgrađenog parkirališta. Ljudima uzimaju pare i to traje jedno 3 mjeseca. Tri puta, svako 2 dana puta 300 kuna ljudima su digli, pita Boga koliko para. I sada ovim putem pozivam sve ljude u Mokošici koji su dobili kazne i kazne koji su tijeku sve s uplatnicama da dođu i da se ljudima sve pare vrate. I sama gradska uprava je priznala ovaj problem, a gradonačelnik izjavio kako se stanovnicima ne bi trebale naplaćivati kazne dok se problem u potpunosti ne riješi. Gradonačelnik koji istup komentira, svaka njemu čast što i sam rekao što je napravio parking mjesta, napokon se nešto počeo događati, tu nema riječi, ali da reagira nakon 3 mjeseca što se naplaćivaju kazne, to je žalosno, jer to je isto čovjek koji živi u Mokošici, ja nemam ništa protiv njega ni protiv koga, ali mi je nevjerojatno da reagiraju tek kad se dođu u medije. Kad mali čovjek reagira, onda veliki dođu i pušu se da to ne treba ovako, ne treba onako. Predsjednica gradskog Kotara Mokošica je komentirala izraženo nezadovoljstvo sugrađana vezano za naplatu nepropisno parkiranih vozila. Mišljenja smo da su se trebali prvenstveno steći uvjeti za provođenje navedenih postupaka od strane policijske uprave. Mi ćemo ovaj tjedan održati sastanak vijeća za prevenciju, međutim zbog epidemioloških mjera ona će biti zatvorena za sugrađane, ali mogu biti sigurni da ćemo mi kao Kotar artikulirati sve navedene sugestije i nezadovoljstvo naših sugrađana, te da ćemo naići na uvažavanje od strane policije. I Jadran Barač je komentirao ovu situaciju navodeći kako gradonačelnik izjavom u javnom prostoru o nenaplati kazni do rješenja problema ruši pravnu državu i ujedno privatizira policiju. Kazao je kako je izjava u najmanju ruku skandalozna jer ujedno znači poziv građanima da čine prekršaje s obzirom da zakoni Republike Hrvatske očito ne vrijede jednako za sve u Dubrovniku. Činjenica jest kako i druge dijelove grada muče slični problemi, no ovaj u Mokošici bi se svakako trebao hitno rješavati po navodima stanovnika koji su počeli potpisivati peticiju kako bi ovom problemu stali na kraj. U buduće svaki problem da se ne treba čekati mali čovjek da reagira, nego da se na vrijeme ako znaju, a znaju sigurno jer žive i on i njegovi svi ustranci žive po Mokošici, znaju da je to problem. Niko ništa nije reagirao, uredno dolaze ljudima kazne i to je presmiješno je postalo više stvarno. Šta radi, ođe, Bože sačuvaj. Nastavljamo pratiti ovu temu kako i najavljeni sastanak Vijeća za prevenciju. Više od 3 mjeseca nakon javnog savjetovanja na gradskom vijeću naći će se izvješće vezano za davanje stanova u najam po takozvanom dubrovačkom modelu POS-a. Na sljedećoj bi se sjednici trebalo raspravljati o uvjetima samog natječaja. Očekuje se natječaj do kraja ove godine, a potom bi u stanove trebali useliti budući stanari.
U lipnju je završeno javno savjetovanje. U ponedjeljak će vijećnici raspravljati o tome koji će biti kriteriji za dodjelu POS stanova. Izvješće je zapravo svojevrsna dopuna ovom prijedlogu odluke. Dakle, odluka je već neko vrijeme dostupna na stranicama grada Dubrovnika, bila je na javnoj raspravi i naši sugrađani koji su se javili sa svojim prijedlozima su dakle uvršteni u to jedno izvješće. A neki od uvjeta su sljedeći. Korisnici mjera su mladi i mlade obitelji, to jest mlađi od 45 godina. Podnositelj zahtjeva i članovi obitelji nemaju riješeno stambeno pitanje i ne smiju u vlasništvu ili suvlasništvu imati kuću ili pak stan, niti građevinsko zemljište. Status podstanara moraju imati u razdoblju od najmanje jedne godine uz ugovor o najmu. Vrijednost pokretnina poput automobila ili broda te novčana sredstva i vrijednosni papiri podnositelja zahtjeva i članova obitelji ne smiju prelaziti ukupnu vrijednost veću od 500.000 kuna. Podnositelj zahtjeva mora imati prijavljeno prebivalište na području grada Dubrovnika i to najmanje 7 godina neprekidno do podnošenja zahtjeva ili 18 godina s prekidima, ali minimalno u kontinuitetu 1 godinu do podnošenja zahtjeva, a članovi obitelji moraju imati prijavljeno prebivalište na području grada Dubrovnika. Gradski vijećnici u ponedjeljak će imati priliku dati prijedloge za dopunu postojeće odluke, a u izvješću koje je dostupno na internetskim stranicama grada vidljivo je kako su neki od prijedloga tijekom javne rasprave ukazivali na to da stanovi nisu namijenjeni za mlade obitelji koje žive u roditeljskom domu. Iz grada su poručili kako u konkretnim slučajevima postoji velika mogućnost manipulacije zbog činjenice da su nekretnine u vlasništvu roditelja, mlade obitelji nemaju u svom suvlasništvu nekretnine, a u naravi žive u odvojenoj stambenoj jedinici u istoj kući, što iz dokumentacije koja se dostavlja neće biti moguće utvrditi, a često i u slučaju samog očevida. Stoga je siljem transparentnosti što manje mogućnosti manipulacije omogućeno apliciranje isključivo osobama koje imaju dokaziv status najmoprimca podstanara pod uvjetima predviđenim odlukom. Nakon sjednice i prijedloga vijećnika odluka će se izmijeniti i ponovno staviti na gradsko vijeće, a potom će se raspisati natječaj. Pa vjerujemo da će to biti do kraja godine, nadamo se i evo naravno ovisit će i hoće li ova odluka već i na idućem gradskom vijeću biti usvojena, ali čvrsto vjerujemo da će to biti do kraja ove godine i znači do tad bi trebao biti raspisani natječaj, odnosno javni poziv. Već u ovom prijedlogu odluke su definirani i papirologija koju je potrebno sakupiti, iako ona ne smije biti starija od 30 dana, tako da ljudi ne moraju još žuriti s tim, ali mogu dobiti uvid u to što će im sve trebati i barem nekakvu predpripremu. Ne bi se trebalo dugo čekati ni na useljenje u stanove, kaže glasnogovornica, te dodaje kako radovi napreduju te bi mogli biti gotovi do kraja godine. Dodajmo još kako će spomenuti kriterij vrijediti i za ostale stanove koji se budu izdavali po modelu dubrovačkog POS-a. 10 godina najma, potom mogućnost kupnje, s time da bi se od cijene oduzele sve plaćene stanarine. Nimalo lagan tjedan i za dubrovačke ugostitelje koji su u srijedu u 11:57 zatvorili svoja vrata kako bi ukazali na važnost sačuvanja radnih mjesta i vlastitih objekata kroz mjere koje smatraju nužnima. Dubrovnik je posebice pogođen kao aviodestinacija, a gosti s najemitivnijih tržišta ove godine nisu smjeli putovati u Hrvatsku. Evo što su nam ugostitelji rekli. Preko 100 dubrovačkih ugostitelja u sklopu akcije 3 do 12 zatvorilo svoje objekte na sat vremena. Njihovi zahtjevi su obustava naplate PDV-a do 1.3.2021. spuštanje stope PDV-a na hranu na razinu od 10%, kredite za likvidnost od HAMAG BICRO-a, kredite za investicije od HABOR-a te državna jamstva za kredite kod komercijalnih banaka. Kad kažem da nam je neophodna pomoć, ne tražimo novac od vlade, nego samo tražimo da nam se manje uzima, da bi nam dalo nekakvu stabilnost u prolaženju ovog vremena i stabilnost u poslovanju i da nam se omoguće pristup financijama koje bi mi naravno vratili. Po pitanju mjera stožera koje su produljene, ali i onih najavljivanih koje se tiču glasnoće glazbe u objektima, Vlašić je kazao kako je problem to što su često usmjerene samo na određenu djelatnost i kose se s onim mjerama koje su već prije donesene. Pa evo imam osjećaj da smo mi postali vreća za udaranje na svakom mogućem pogledu. Iz iskustva naših kolega malo kome prihodi prelaze na godišnjoj bazi 20%. A to je zaista neodrživo. Ana Popović-Kišur je kazala kako u listopadu neće pokriti osnovne troškove. Nažalost, državni poticaji za zapošljavanje nisu dovoljni.
Kratkoročno to nas je spasilo, s obzirom da smo svi uglavnom na 20% prošlogodišnjeg prometa mjesečno, ali dugoročno, kako ćemo od 12. prvi, drugi, sa samo poticajima, bez ikakvih kreditnih linija, bez ikakvog sufinanciranja, jednostavno nećemo moći. Vlasnici ugostiteljskih objekata na rubu očaja. 50 godina tradicije, 30 godina našega rada, nikad nije bilo ovako loše. Prijeti li vam zatvaranje? Pa ako nam država ne bude pomagala dalje, prijeti. Situacija je blizu katastrofe. Radnike smo sve ostavili i nadam se da ćemo ih, držat ćemo ih koliko god budemo mogli, ali to više ne ovisi od nama. Ugostitelji već godinama upozoravaju na određene probleme. Prvi red egzodusa se dogodio. Znači radnici su počeli seliti u Irsku, Austriju, Njemačku, u druge zemlje. Drugi red egzodusa i drugi ciklus egzodusa će biti odlazak poduzetnika. Jer jednostavno vi ako možete ovaj posao raditi bilo gdje u svijetu za višu dobit, zašto bi radili tu? Izgleda kako će ovome pričati onaj tko preživi zimu ako u međuvremenu ne otiđe iz Hrvatske u neko od drugih zemalja u kojima je ovo pitanje puno bolje riješeno i u kojoj oni koji državi plaćaju porez neće morati staviti ključ u bravu. Najmoderniji radiografski uređaj novi je dodatak opremi Opće bolnice Dubrovnik. Takav će aparat omogućiti brže i detaljnije pretrage, a samim tim smanjit će se i liste čekanja. Jedan je to od dva uređaja koja je platila Dubrovačko-neretvanska županija s 2,3 milijuna kuna. Oca će biti brže i lakše doći do dijagnoze, pohvalili su se iz Opće bolnice Dubrovnik gdje su ravnatelj voditeljica odjela radiologije i župan obišli novi uređaj. Kako pojašnjava voditeljica radiologije ujedno i predsjednica županijske skupštine, ovaj će uređaj promijeniti i unaprijediti kvalitetu usluge za sve pacijente Dubrovačke bolnice. Radi se o novoj tehnici koja se zove digitalna tehnika, što znači da se istovremeno s ekspozicijom prikaže i slika na samom ekranu, dakle monitora, što znači da se ubrzava sama dijagnostika. Jasno da se sada pacijent, da je ona tako mjesto primjerice, da se zaista za par sekundi može dobiti adekvatna dijagnostika, što će sve ubrzati i smanjiti liste čekanja. Uspomenuti kupljen je još jedan rentgenski uređaj, županija je za ova dva aparata potrošila oko 2,3 milijuna kuna. Ove godine ćemo ukupno izdvojiti oko 25 milijuna kuna. Dakle, uz redovna sredstva, tu su i ova dva uređaja, tu su i sredstva za koronavirus, dodatna, tu su i sredstva za sufinanciranje stanovanja djelatnika bolnice, dakle liječnika i medicinskih sestara. Donedavno su se iste pretrage radile na uređajima starima skoro 20 godina. Osim na radiologiji, novi uređaj koristit će se i na drugim odjelima poput traumatologije, neurokirurgije, ortopedije i sl. Istaknuo je ravnatelj bolnice koji je zahvalan županiji i ponosan na moderan uređaj koji će u mnogome poboljšati uvjete liječenja, to jest dijagnostike. Mi moramo danas biti svjesni da nema obrade pacijenata i de facto ulaska pacijenata u bolnički sustav bez dijagnostike. Upravo najveći dio dijagnostike jest radiološka dijagnostika, bilo da se radi o mamografskim, ultrazvučnim i ovim rengenskim uređajima. Bekić dodaje kako se nadaju i skoroj nabavi novog CT uređaja kao i magneta u okviru programa oporavka financiranog od Europske unije. U planu je i 150 milijuna kuna vrijedna energetska obnova bolnice, predana je prijava za europske fondove i županije pojašnjavaju kako bi to značilo potpunu rekonstrukciju bolnice te se nadaju kako će njihova prijava uroditi plodom. A Caritas Dubrovačke biskupije bogatiji je za jedno novo vozilo. Riječ je o donaciji grada Dubrovnika vrijednoj oko 200 tisuća kuna, a vozilo će se koristiti svakodnevno za potrebe djelatnika Caritasa. Ovom prigodom istaknuto je i kako je suradnja grada Dubrovnika i Caritasa na doista zavidnoj razini. Ono što smo dogovorili i već i prije ove krize bili da grad Dubrovnik donira jedno vozilo Caritasu za potrebe njihovog redovnog rada koje vidimo isključivo jedino u opću korist. Evo, sa zadovoljstvom mogu reći da smo došli kraj u tome i iznos donacije je nešto malo više od 200 tisuća kuna vozila koje se nadam da će dugo godina služiti Caritasu i da će naravno nastaviti pomagati svima onima koji su od potrebe. Mi zahvaljujemo gradu Dubrovniku što je još jedan put izašao nama u susret i donirao nam
nešto tako hvale vrijedno. Do sada je podržavao sve naše projekte i programe. Evo, mi se nadamo da ćemo i u buduće imati dobru suradnju kao što smo imali i do sada. Poštovani gledatelji, hvala vam na pažnji. Pratili ste tjednik Dubrovačke televizije. Do sljedeće nedjelje, lijepi vam pozdrav!